dragi moji. Evo, došli smo malo posle šišanja trave, došli smo da šišamo i kosu. Znači, evo nas u jednom predivnom našem starom frizerskom salonu. I čekamo na red. Mane, oću na more. Da, Neki dan smo se ljevali na nastanju. Tu su stalno, je. Jedno se njemu. Baš sam bio kako zove? tu su i pričice Gledaj. frizerskog salona. Ja ljubim. Onda se nekom danu gore. Ostanite uz video, čekamo šišanje. Meni ovak trojka sa strane i ovdje malo sam osvješ, znaš. Malo pravo. Moja skinio. Malo dobro. Duče, ode ja vam do Mane na kafu. Ajde. Aj kad završiš dođu. Pa evo sad ću i ja sam ovo. Sva sreća imaš struje, je. Aj, bez vode vi nekako mogu proći, ali struje, ja. Na baterije i mašine. A ja, ima sve i to sve. Ovdje prijedopšeni, jel? Ja sam zet njegov. A zet? Kaže odakle ti je žena, odakle si ti, je. Ja sam iz Lukavca, Tuzla. Toalet. Jel, ova ti je biljka, koliko je ona stara je? Ova sa strane. Nemam pojma, kako je salon, to sam ja ne znam. To bi od nekog, ima 23 godine salon. 23 godina, a vidi se da je... Kaže, baš specifično. Pa Broj ljudi kada nije vidjelo tako. A nisam nije, pa prvi put... A sad ti gledaj to, on zna objesti ovako po više komada, to ja ne padim. Ja sam jednom svijeće mjesečno zavrljena. Daviko si ga na jednom mjesečno, jel? Da, evo, sve jednom mjesečno. Evo. Žena sve jedan dan zalijeva, jebote, ja zalijeva cvijeće, jebote, čača, ja. Potroši vodu, je. Idu u bitku, mati, koja ne da cvjetala, rekao, ne mre, zato što zalijevaš puno. Ja zajebavam, no, što ja znam, to tako. Ja vidim malo okesi, ja prilijem. Da. Ti si njih navikao na jednom mjesečno. A, niko ne vjeri u to. To je jebote. 2 godišnje iznesem vani, da kad kiša pada to, da malo perem lišće, to sve. I to radiš? To je u proljeće i jesene. Ali dobro izgledaju i zdravo, mogu ti reći. Da, možda sam i dospao zemlje 2 puta pomalo. Što za to godinu. To niko ne vjeri. Svak pita šta radiš cvijeće. Ali ne, stvarno izgleda zdravo. Pa da je, sve gleda. Nema one liske neke da je... Evo ovo, ja vidim ovo kad sam kunji ovo, ja prilijem i ovo, mora biti pol godine da se ne zavija. A je.
Dobro, to je znači provjereni recept za čuvanje biljke. Čuj, no, ja ne vidim da to može tako. Ti vjeruješ sam sebe. Tako, ja kod kuće, na primjer, prošle godine prepošle budem sam, imam puno cvijeća. Ja kod kuće moram isto nekako zalijevam. Meni se čini da bi to sve poslušao. Što ti kažeš, ili je to naučeno? Pa ti s njih navikova. Šta je, ja nemam pojma. Znaš šta je, ove zelene biljke, one i vlagu uzimaju zrak. Vjerovatno. I onda... Pa može biti što. Ja kod kuće, ženi je zalio cvijeće, zove, moj ljubi, cvijeće. Jesam, jel? Jesam. No sam smanjio sam ovo, kuće prošle godine sam imao puno još, pa zalijevaj. Bog zna koliko je toga bilo, imam staza, tu je bilo jedno 40 metara. Toga ima. Pa terasa jedna, pa druga, pa treća, pa Toga ima kuća, koliko pa hoće. ulazu, pa jebem ti. Počneš ali jeb još u pičku Božje matere, neće i sve. Jebo treba... Treba pol dana izgubiti salna za Jo, ne to samo zalijevati, trebaš ono kupiti da ne opada vamo, tamo zemlje. Hoćeš malo ovako suditi možda, ili sam poravnati? Samo poravnaj, nemoj ništa evo. Tako, samo poravnaj, malo je. On se ne sjeća da bio na šišanju, možda mu već i narasla kosa. Što mi stare biljke.